Prapovijesna histarska cista s lokaliteta Nezakciji. Načinjena je od brončanog lima s iskucanim ornamentom u obliku horizontalnih rebara i nizova točkica. Među brončanim ulomcima nađeni su i ostaci spaljenih kosti, što upućuje na to da je korištena kao urna. Prva stavka svake konzervatorsko-restauratorske obrade je temeljito pregledavanje predmeta. Utvrđuje se stupanj degradacije materijala koji čini predmet, utvrđuje se količina sačuvanih dijelova, te se predmet identificira prema karakterističnim dijelovima kao što su na primjer rub ciste, zakovice, način na koji je lim spajan, ataše, dno posude, oblik stijenke i sl. Ukoliko postoji, potrebno je konzultirati i dostupnu literaturu kao izvor informacija. Ova je cista u iznimno lošem stanju. Razlomljena je u preko 200 ulomaka prekrivenih grudicama zemlje i korozivnih produkata. Brončani se lim lista i trusi pod utjecajem razorne aktivne korozije, odnosno brončane kuge. Kako bi se ulomci brončane ciste zaštitili od daljnjeg propadanja te eventualno restaurirali, potrebno ih je prije svega mehanički očistiti od površinskih naslaga, što je dugotrajan i zahtjevan proces kod predmeta s ovom razinom oštećenja.